Prije svega hvala vam na dolasku, evo imamo i jednu upadicu u zadnji tren, ali nadam se da nam nećete zamjeriti. Znači, prije svega dobar dan svima, dobrodošli na našu konferenciju za medije. Htio sam vam još jedanput reći nekoliko riječi o aferi AP i sve vezano oko toga, naravno i oko glavne državne odvjetnice. Naime, iz dana u dan, pa evo i danas, pojavljuju se nove natpisi, novi transkripti koje, čini se, DORH ignorira. Kažu lijepo da je Plenkoviću pod nosom dovršavano još jedno kazneno djelo, ali je DORH zanemario prezentaciju uredu premijera, amnestirao glavnog agitatora i prikrio premijerovu ulogu u aferi Pašnici. Znači, svaki dan praktički nova afera, svaki tjedan novi natpisi i novi naslovnice. A sve to treba voditi i progoniti osoba koja je duboko kompromitirana. I evo, iz dana u dan vidimo da DORH svoj posao ne radi dobro. Vladajući su se jasno odredili, nažalost, u petak, kada su glasali protiv zaključaka koje je predlagala oporba i nisu pokrenuli članak 28 Zakona o državnom odvjetništvu o smjeni državne odvjetnice. Premijer je prije nekoliko dana rekao na pitanje novinarsko vjeruje li Josip Rimac ili vjeruje glavnoj državnoj odvjetnici, nije, dakle, se decidirao, nije se odredio, izbjegao je to pitanje. Ja želim pomoći premijeru i poslat ću mu potpise koje sam skupio, koje su potpisali predstavnici svih oporbenih klubova osim SDP-a i Možemo. Poslat ću mu ove potpise sa inicijativom za smjenu, odnosno aktivaciju članka 28, da se ne mora dovoditi u ovakvu poziciju i da jasno na pitanje kome više vjeruje može reći glavnoj državnoj odvjetnici, a ne HDZ-ovoj fikserici koja se toliko kompromitirala da joj očito ni premijer više ne vjeruje. I ne samo to, nego premijer želi uvesti i Lex AP, kojim bi spriječio curenje informacija koje, zamislite, štete HDZ-u. Ove informacije i transkripte su čak i javni, budući kada optužnica postane pravomoćna, mora biti javna. Zašto je to premijeru sporno, ne znam. Druga stvar koju bih vam još želio reći prije nego što kolegica Glamuzina također nešto kaže, su poskupljenja. Evo, kaže opet, najavljena ogromna poskupljenja u dućanima, ministar, nisam upoznat s tim. Javnost bome je upoznata. Javnost to itekako osjeti. Još prije više od 6 mjeseci, znači sad je već 8 mjeseci, upozoravao sam na poskupljenje, upozoravao sam što se može dogoditi ako se uvođenje eura shvati olako. Tada me nisu slušali. Između ostalog, predlagao sam i praćenje cijena i komuniciranje to sa javnošću. Ja sam to nazvao crne liste. Predsjednik vlade i vlada i ministar Filipović to sada zovu bijele liste. I konačno, vlada se pokrenula. 2 mjeseca nakon uvođenja eura, rekli bi kasno, Kraljević Marko na Kosovo polje stiže, ali valjda bolje ikad nego ikad, vlada je uvela bijele liste i aplikaciju za praćenje cijena, u čemu sudjeluju, pazite, čak 3 trgovačka lanca, a aplikacija koja to sve prati je koštala, citira ministra, manje od 200.000 kuna. U isto vrijeme, mladi programer Ante Barić napravio je jelposkupilo.eu za sigurno manje od 200.000 kuna, koja prati cijene čak 6 trgovačkih lanaca, prati cijene od 30.12. prošle godine, također možete dodavati proizvode, pretraživati, uspoređivati, snimati i kasnije pratiti njihove cijene. Dakle, država opet nije napravila svoj posao. Kasne, troše novac, očito bez potrebe, i onda nas još uvjeravaju kako rade dobar posao. Pa moje pitanje je ministru Filipoviću, ministre, koga vi to vučete za nos? Je li ova aplikacija zapravo smokvin list da ste nešto napravili, a zapravo niste napravili ništa? Da zaštitite potrošače, niste napravili apsolutno ništa. I koji je onda vaš posao u svjetlu uvođenja eura? Evo, to je jedno retoričko pitanje koje ću ostaviti vama da probate naći odgovor. Sada bi